Krešimir Šipoš, rođen 1963. godine, hrvatski ratni vojni invalid, glavni policijski savjetnik, general bojnik u mirovini. Do kraja svibnja 1991. godine nalazio se na dužnosti zamjenika zapovjednika posebne jedinice policije Ministarstva unutarnjih poslova, s kojim je sudjelovao u akciji Plitvice. Odlukom Ministarstva unutarnjih poslova krajem mjeseca svibnja 1991. godine postavljen je za zapovjednika Zbora Narodne garde općine Slavonski Brod. U lipnju 1991. kao zapovjednik 3. bojne 3. gardijske brigade Zbora Narodne garde sudjeluje u obrani hrvatskog naroda i hrvatske države te zapovjeda brojnim akcijama na području Slavonskog Broda i bivše općine Osijeka, Vinkovaca, Vukovara, Nove Gradiške i Okučana. Bio je raspoređen i na dužnosti Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske kao zapovjednik postaje prometne policije, šef odjela kriminalističke tehnike, zapovjednik policijske uprave, načelnik odjela policije, te zamjenik načelnika policijske uprave Brodsko-posavske, a od 1. srpnja 1998. godine odlazi u vojnu invalidsku mirovinu. Odlikovan je ordenom reda Bana Jelačića, medaljom Bljesak, Oluja, spomen plaketom Vukovar 1991. spomenicom domovinske zahvalnosti, spomenicom domovinskog rata te brojnim drugim priznanjima Hrvatske vojske i Ministarstva unutarnjih poslova. Predsjednik je Udruge veterana 3. gardijske brigade Kune Ogranak Slavonski Brod, Kobre, član je predsjedništva Udruge HVIDRA Slavonski Brod i delegat u zajednici Udruga HVIDRA Brodsko-posavske županije. Kako bi zahvalili za izniman doprinos u domovinskom ratu i obrani suvereniteta Republike Hrvatske, te za dugogodišnje nesebično zalaganje i pomoć u mirnodopskom vremenu na dobrobit građana i grada Slavonskog Broda, dodjeljuje se javno priznanje Grb grada Slavonskog Broda.